Vrijeme je za nove glazbene vijesti CMC televizije. Flyer na Zrinjevcu u petak, 20. srpnja. Veličanstveni doček Vatrenih u Zagrebu. Nastup Natalie Dizdar na Zrinjevcu prebačen na 1. kolovoza. Jazz, tambura i klapa na Bundeku. Premijera spota Gdje počinje kraj, izvod Ivana. Da Zagreb uvelike živi i ljeti i da movinga ne nedostaje po cijelome gradu, pokazuje i manifestacija Ljeto na Zrinjevcu. Ondje će sve postati mnogo jednostavnije kada se 20. srpnja na pozornicu popne band Flyer. Najbolji kadrovi za njihov posljednji single i spot Jednostavnije snimljeni su upravo na prostoru tog prekrasnog zagrebačkog parka. Jednostavno smo rasjeckali pjesmu na dijelove, nosili sa sobom mobitel sa spojen s malim zvučnikom. I ono, kad je čovjek pristao, a većina njih je pristajala, rekli smo evo ti pjevaš ovaj dio, poslušao. I to je nevjerojatno kako ljudi brzo zapamte, to je meni posebno fascinantno, s obzirom da ja inače imam problema sa pamćenjem teksta. Ljudi pred kamerom opušteno, znači pustiš im jednom rečenicu, oni ponove, mislim svaki čas, svim ljudima na tom spotu. Spot je režirao i montirao Dinko Pasini iz Klikam studija. S njima radimo već ne znam koliko spotova i uvijek pogode dečki. Savršeno, znači da, oni su došli na tu ideju da hodamo po gradu i evo, pokušavamo dobiti što više ljudi da otpjevaju našu pjesmu i to je stvarno na kraju ispalo super lagano. Svi su bili susretljivi, nasmiješeni, tako da ono, spot smo napravili za trenutka. Bilo je puno stranaca. Oni su pogotovo bili spremni za suradnju, točno vidiš koji ljudi su na godišnjem, znaš, ono, nema stresa, može, samo sa strancima je dosta problem kad pokušavaju otpjevati, jel te, jednu rečenicu na hrvatskom, pa su onda oni dijelovi gdje imamo wapa, papa, pa e, tu su oni uletavali, a oni su bili onak mrak nasmijani. Band Flyer od svojih početaka gotovo svakom svojom pjesmom pokušava izmamiti osmijeh i pozitivno iz ljudi. Na njihovom trećem albumu objavljenom 2017. također jednostavno nazvanom 3, našlo se nekoliko takvih pjesama. Album je nastajao gotovo 10 godina. Nama se u stvari dogodila situacija ovo nekako moderno vrijeme glazbe, da koliko god moram reći faliti onaj moment kad ti se zatvoriš u studio mjesecima pa snimaš album, to je bila neka druga dimenzija, ali išli smo baš probati na ovaj način jer onaj album prije toga nekako izbaciš tih par prvih singlova i onda se već očekuje od tebe da radiš na novom albumu. Neke pjesme na tebi su apsolutno sve savršene, jednostavno prođu, nikad ne dođu do slušatelja. Sad smo išli tom nekakvom drugom metodom gdje smo, ja stvarno mislim da su sve pjesme sa trojke ljudi čuli i zavoljeli. Kako da te ne volim, More, Sve je u redu, Sretno je izgubljen, singlovi su kojima su osvojili i radijske i televizijske etere. Ja nekak mislim da mi od početaka naših tak plivamo u tim nekakvim, možda se vidi onak trenutno raspoloženje prvenstveno autora, a onda i svih nas drugih. I pa smo imali tako, pogotovo na trojci se to čuje, imali smo jednu malo žešću fazu, pa jednu onda malo nježniju fazu i tako. Pa uvijek to čuje, to kad bend godinama radi zajedno, onda se vide te nekakve razlike. Sada smo baš svjesno otišli u nekakvu promjenu, nismo, ali vjerujem da će se čuti nešto drugačije. Mi inače uvijek na identičan način radimo pjesme, znači Mario donese pjesmu na probu i onda ju mi složimo, presložimo, napravimo, zamotamo s mašnicom i tak, ne, radimo aranžman. Pjesma nas je od početka ono, kupila, uopće nije bilo rasprave, jer inače zna biti nekada naravno rasprave između nas s kojom pjesmom ćemo izaći van, za ovu smo se odmah svi složili. Isto kad smo planirali raditi spot, odmah ti padne na pamet ono, nekako veselje, pozitiva, a stvarno je ono, mislim, pozitivna jako pjesma. Budi u čovjeku taj nekakav pozitivan duh. I još te volim više, pleše ovaj grad, što u meni se njiše i uvijek piše. Baš se veselimo, nismo jako dugo već ovo zagrebačko ljeto radili, a mislim, koliko vidim, Zagreb je bogat zadnjih par godina.
u tom ljetnom razdoblju i baš ono, i baš je lijepo biti u Zagrebu ljeti. Tako da računamo na to da će biti puno ljudi, pozivamo naravno sve da dođu. Mi ćemo tamo svirat nekakav, kaki, znamo mi često ubaciti nekakav miks naših pjesama i obrada koje volimo slušat i svirat onda. Tako da bude nešto i za strance i ovoga mislim da će biti super. Bok svima, ja sam Petra iz Flyera, a ovim putem vas pozivam da dođete 27. na Zrinjevac i poslušate nas kako sviramo u ljetnom okruženju u Zagrebu. Gotovo je 6 sati trajala vožnja nogometnih viceprvaka svijeta od zagrebačkog aerodroma do glavnog gradskog trga, gdje se okupilo više od 100.000 ljudi. Imena nogometaša orila su se trgom dok su jedan po jedan izlazili na binu. Glasnim navijanjem, pjevanjem i uz euforičan i gromoglasan pljesak i povike, navijači su pozdravili svoje nove heroje. Dok su na pozornici Zaprešić Boysi atmosferu doveli do usijanja s navijačkim himnama Igre moja Hrvatska i Srce vatreno. Mi sve himne radimo, kak bi rekao, iz srca, iz duše. Nismo to planirali, eto, drago nam je da su to ljudi prihvatili. I eto, igrači isto tako. Ovi ljudi, ovo je nešto predivno. Znači, ovi igrači su to zaslužili i ne znam, evo plaći mi se od sreće, evo, ne znam tam gdje. Ono vatreno, uvijek platilo, neka se bori, za tebe bori. Okupljanje navijača na trgu započelo je još u jutarnjim satima. Rijeka ljudi u hrvatskim dresovima, šalovima i kapama, s transparentima, hrvatskim zastavama i grbovima iz raznih krajeva Hrvatske i inozemstva tražila je svoje mjesto na trgu. Želim svima sve najbolje i veselite se, budite sretni, pružite ruku svima, budite dobri i eto, veselite se. Ja sam iz Kanade došao da gledam ovo, da uživam ovo, da se uživim u nogometu, u hrvatskom nogometu. Iz Windsor, Ontario, Kanada. Do dolaska vatrenih na trg izvođene su navijačke pjesme i budnica Moja domovina. Nastupio je Mladen Grdović s neslužbenom himnom ove generacije vatrenih. Nije u šoldima sve. Pušteno je u nebo 4000 crveno-bijelih balona. A tijekom slavlja, središte Zagreba preletjeli su zrakoplovi akrobatske skupine Krila Oluje. Moja zemlja Hrvatska. Zlatnog sjaja učinili su nam momci najvećim ponosom koji je moguće mjerljiv na bilo kojoj skali. Kad vidim ovo sve skupa, vidio sam iz one perspektive donje, bio sam dole u sredini, među ljudima, bio sam na pozornici, pamtit ću ovo, dugo, dugo, dugo. Bijelo crvena, navijačkom euforijom i ponosom ispunjen. Jučerašnji dan upisao se u povijest, baš kao i nevjerojatan uspjeh hrvatske nogometne reprezentacije. Živjeli vatrani! Živjeli! Do besvijesti! Samo je jedno u mom životu, jedno da pustim srcu za kraj, jer tebe volim ja! Zlatko! Natali Dizdar nastupit će na Zrinjevcu 1. kolovoza na manifestaciji Ljeto na Zrinjevcu.
Koncert isprva najavljen za 15. srpnja odgođen je zbog svjetskog nogometnog prvenstva, pa će svi koji su pomislili da su zbog utakmice žrtvovali Natalin koncert ipak doći na svoje. Natali je ove godine fantastičnim koncertom u Lisinskom proslavila 15 godina sjajne, glazbeno-besprijekorne karijere, a kako zvuči možete provjeriti prvog dana kolovoza na Zrinjevcu. Ljetna pozornica Bundek i u ovome tjednu donosi niz uzbudljivih događanja. Nastupom kineskog ansambla tradicijske glazbe Glas Junana današnji dan u znaku je Kine, dok je srijeda 18. srpnja rezervirana za našu cijenjenu pjevačicu i skladateljicu Astrid Kuljanić. Astrid živi i djeluje u New Yorku, a na Bundeku će nastupiti sa svojim američkim sastavom gdje će izvesti atraktivni program autorskih skladbi, poznatih jazz standarda i tradicijske glazbe na jazz način. Za sve ljubitelje tamburaške i klapske glazbe rezerviran je pak četvrtak, 19. srpnja, kada na pozornicu stižu tamburaški orkestar Hrvatske radiotelevizije pod vodstvom Siniše Leopolda i članovi klape Campanel. Program je nazvan Antologijski hrvatski evergreeni i nema sumnje da će u njemu uživati brojna publika na Bundeku. Svi programi počinju u 21 sat, a ulaz na sve koncerte je slobodan. Može dati sam.